Balada o četkici za zube. Nije lako biti četkica za zube. Brineš se o tuđoj higijeni umjesto svojoj vlastitoj i u biti nisi ništa drugačiji od obične čistačice javnog WC-a koja čisti nered koji su drugi nesmotreno ostavili za sobom. Nije lijepo biti četkica za zube. Stanuješ u higijenski upitnim uvjetima povremeno. Padneš u paučinu iza veš mašine dok centrifugira. Ljubavni život nije ti bog zna kakav, umjesto sa ženskim ustama maziš se sa zubnim naslagama iza njih. A poslije se čak niti ne zahvale, već se tutnu u čašu kao da upravo nisi penetrirao u njihova vječno prljava usta, kao da je tvoja krivica što nemaju naviku koristiti zubni konac, pa da barem povremeno možeš kidnuti na godišnji odmor. Nemaš sindikata da ti čuva leđa, a u slučaju umirovljenja ne čekate lagodan život u nekom staračkom domu, već jedna obična kanta za smeće. Težak je život četkice za zube. Nikome doista ne bih poželio egzistencijalne dileme jedne srednje, tvrde četkice za zube sa dodatkom za čišćenje bakterija sa jezika, odakle dokazano je dolazi i onaj grozni zadah iz usta. Biti čistač tuđih zubi isto je kao i biti nečiji tajni ljubavnik, osoba bez identiteta i imena koja se tek povremeno nađe u intimnom kontaktu s tobom, a poslije se oboje pravite stranci jer nitko pri zdravoj pameti ne bi priznao da ima spolne odnose sa vlastitom četkicom za zube. Zato četkice ostavite da se i dalje bave prljavim poslom vaše zubne higijene, a za ostale tjelesne otvore ćete se, vjerujem, već nekako snaći.